Zadnjih dana se predizborno neprestano hvalite, a i danas smo to čuli, porastom BDP-a od 1,2% i stvarate dojam da je to krunski dokaz da je Hrvatska izašla iz recesije, da je zavladalo opće blagostanje, da teče med i mlijeko. Kako se u to uklapa činjenica da je zemlja i dalje u dužničkoj krizi, da su poduzeće i građani u Hrvatskoj zaduženi od onih u Grčkoj, jer dugovi privatnog sektora kod nas iznose 143,7%, u Grčkoj 135,6%, dakle za 8% smo veći. Kako se u to uklapa službeni podatak da je skoro svaki drugi samac stariji od 50 godina u Hrvatskoj na rubu gladi? Da se svaki četvrti hrvatski građanin stariji od 60 godina smatra siromašnim, a prema izvješću Ujedinjenih naroda i Svjetske banke na 61. mjestu smo od 96 država po lošoj kvaliteti života starijih građana. Kako se u to uklapa činjenica da je 2/3 hrvatskih poduzeća visoko zaduženo, da se pola hrvatskih poduzeća suočava sa stečajem, da je prema prognozi Europske komisije Hrvatska jedina zemlja u Europskoj uniji u kojoj će ove godine realne plaće pasti, dok će u svim drugim zemljama rasti? Hvala lijepo. Hvala. Na pitanje će odgovoriti predsjednik Vlade Zoran Milanović. Izvolite. Vas već, evo ga, šef HDZ-a stalno napada vladajuće netočnim podacima. Ovo nije direktno HR, ovo su relativno ugledne novine. Dakle, vi sad to nastavljate raditi i čitate cijeli niz netočnih podataka i nije vam neugodno. Hrvatska ima pozitivnu platnu bilancu. Ja se nadam da znate što to jest i što znači platna bilanca, odnosno tekući račun zemlje, jer opet ste čitali jedan pledoaje koji me netko napisao. Ja se nadam da se razumijete u to šta je strašno. Ovo nije osobno. Ovo su činjenice. Dakle, čovjek je napao vladu sa salvom krivih i iskonstruiranih podataka. Govorite o dugu u Hrvatskoj. Koliki je hrvatski vanjski dug stvarno? Koliki je hrvatski javni dug? Uspoređujete Hrvatsku s Grčkom. Grčkom koja stotine milijardi eura je morala od nekuda iskopati da bi se izvukla iz nemoguće situacije. Pa gledajte, meni bi stvarno bilo neugodno da hrvatskim građanima prodajem takve neistine. Svatko od nas se može boriti za naklonost. Treba se moći dopasti. Nije krunski dokaz, gospodine Reiner, akademiče, to što je Hrvatska imala rast od 1,2%. To što je Hrvatska među tri zemlje u Europskoj uniji sa najvećim kvartalnim rastom izvoza od 11-12%, to nisu moji podaci. To je Eurostat. Krunski dokaz je što je Hrvatska tri uzastopna kvartala u plusu. To je dokaz za izlazak iz recesije. I vi to znate vjerojatno. I negirajte taj podatak. Krunski dokaz je što Hrvatska ima veću industrijsku proizvodnju. Što raste izvoz robe. Dakle, robe, gospodine Reiner. Hrvati nešto proizvode i to uspijevaju prodati na najkonkurentnije tržište u svijetu. U Hrvatsku dolaze stranci i ostavljaju milijarde eura. To nije robna razmjena. To utječe na platnu bilancu. Zato je Hrvatska u platnoj bilanci pozitivna, a u robnoj razmjeni još uvijek u minusu, ali sve bolja i bolja. Ta promjena, ta važna, kulturološka, ne samo ekonomska promjena, se dogodila za vrijeme mandata moje vlade, naše vlade, hrvatske vlade, narodne vlade, domoljubne vlade, jer domoljublje nisu konzultacije u Klagenfurtu sa bankarima, domoljublje je nešto drugo. To se promijenilo. I to se sad neće moći zaustaviti. Ja zaista ne vjerujem da je vama krivo zbog toga. Ne vjerujem da je mi krivo zbog toga. Dakle, vidim da se borite očajnički još za nekakav prostor, da nekoga preplašite, da mutirate strah u kosti, razbijanje ćiriličnih ploča više ne prolazi, odvrtanje ventila na plinskim bocama više ne prolazi. Dakle, sada smo došli na prostor činjenica, naravno, i emocija. Vi pothranjujete najniže emocije. Plašite ljude nekim grčkim scenarijem. Neki dan predsjednik vaše stranke kaže, citiram, dok se cijela Europa bavila Grčkom, Hrvatska je bila u mišijoj rupi i nije je nitko spominjao. Ja već 4 dana pokušavam sa timom suradnika, ne gase se svjetla, rekonstruirati logiku i raciju te izjave. Šta to znači? Da je Hrvatska trebala imati svoju trojku, svoje financijske žandare ili možda ne znači ništa.
Kao i ovo što ste sada rekli. Jer to što ste rekli ne znači ništa. Dakle, u Hrvatskoj su svi ekonomski i financijski pokazatelji u ovom trenutku pozitivni. Hrvatska raste, gospodine Reiner i gospodine Karamarko, raste nezaustavljivo i raste održivo. I to je bit priče. Dakle, Hrvatska više ne raste na potrošnji tuđe akumulacije, na kupovini njemačkih i francuskih automobila. Hrvatska raste na izvozu svog znanja, svoje pameti, svojih brodova. Hrvatska raste, bilo vama krivo ili pravo. I nemojte mi prodavati priču da je to osobno. To nije osobno, to je direktno. Odgovorite direktno. Hvala. Molim vas, kolegice i kolege. Izvolite, potpredsjedniče Reiner. Hvala lijepo. Pa moram priznati da sam i očekivao i ne očekivao ovakav vaš odgovor. Očekivao sam da ćete biti smireni, a ne tako uznemireni sa time i krenuti na jedan način da mi niste odgovorili niti na jedno pitanje, da ni jedan tvrdite da to nisu točni podaci, a niste osporili niti jedan jedini. Žalosno je što makar vam je vaš potpredsjednik gospodin Grčić dao šalabahter, niste shvatili da ja uopće nisam govorio o javnom dugu, jer je to nešto drugo nego ono što sam vas pitao o dugovima privatnog sektora. I podatak koji sam rekao usporedbi s Grčkom je točan, a vi to ne znate. I to je žalosno što ko premijer ne znate. Kao što puno drugih stvari ne znate, ali to pokušajte nadoknaditi agresivnošću i ovakvim pristupom kao što ste sad primijenili. Ali hajdemo vidjeti što ste vi to obećavali hrvatskim građanima, a što ste ostvarili. Vaše krilatice od prije 4 godine u izbornoj promidžbi. Ovako, jedna, dug život, a ne život na dug. Vi ste povećali javni dug sa 63% na skoro 90%. To je brojka koju ne možete osporiti. Iz 2011. godine 63%, danas gotovo 90%. Vaša krilatica, naš posao je osigurati vama posao. Najmanje radnih mjesta ikada je sad u Hrvatskoj. Nije istina da zaposlenost raste. To nije istina jer to pokazuju podaci. Nezaposlenost se smanjuje, ali nije točno. Treće, u vaša krilatica, u plusu 3 plaće, a ne u minusu da ti se plaće. Imate blokiranih 320 tisuća građana, njihov broj raste, a njihov ukupni dug također raste. Vaša krilatica iz prošlih izbora, izvozimo ideje, a ne hrvatsku mladost. Deseci tisuća mladih napušta Hrvatsku i više nego ikada u novijoj hrvatskoj povijesti. Prema tome, nemojmo pričati neistine, a svjetski ekonomski forum je jasno rekao, vašu vladu je rangirao kao 6. najgoru od 144 svjetske države u društvu sa Libijom, a bolje su rangirani primjerice Angola, Čad i Mauretanija. To ste vi napravili.